I za kraj još ćemo jednom poslušati Ceciliju i broj 1, Nek se keri noć, no prije toga evo i Cecilijinih impresija iz Požege. U dobrom društvu smo je upitali i čestitali naravno na sjajnom nastupu netom poslije toga nastupa. Preemotivna sam trenutno, nemojte zamjeriti ako nešto krivo kažem. Moram priznat da smo imali svega 3 tjedna za nastup, za pripremu ove koreografije. Evo ovim putem hvala Kudu Čepinski Martinci, hvala dragim Đakovčankama, ženskom vokalnom sastavu koji su uljepšali sve ovo, ovu priču koju smo započeli prije 3 tjedna. Hvala Tamburaškom sastavu Garavi s kojima sve češće surađujem. Moje srce je trenutno ogromno, mislim da će tako ostati dugo. Ispunila sam svoj nekakav djevojački san, nekakav drugačiji pristup glazbi, znači da nije samo za slušanje, nego da bude i za gledanje. I da su to nekakve melodije koje su, ajmo reći, nekako zaboravljene, stavljene na stranu. Nekakve pjesme što su nekad pjevala Jasna Zlokić, Meri Cetinić. Takav nekakav lijepi, elegantan melos, to je ono što sam ja htjela na ovom albumu koji će izaći kroz mjesec dana, a zvaće se Maska. Jedva čekamo Masku, a evo zanima nas i otkud ta suradnja sa Kudom iz Čepinskih Martinaca. To je jedna vrlo zanimljiva priča, naime svi mi znamo ko je Milan iz Čepinskih Martinaca. On je bio, ajmo reći, jedan veliki fan od starta, od kako sam ja počela voditi emisiju Slavonsko veselje. Redovno se javljao da su mi već ljudi pitali koji sam mu broj dala da me on uvijek dobije, jel? Naime, toga nema u našoj emisiji. I tako su oni mene pratili na par festivala. U Pitomači je kulminiralo kad sam dobila najveći pljesak baš upravo zbog njih. Pozvali su me na njihovu manifestaciju u Čepinskim Martinicima, kukuruz i jada je bila. I oni su za meni htjeli odužiti na neki način da mi pomognu danas ovdje u Požegi sa nekakvim, ajmo reći, štandovima gdje će oni donijeti kolače pa upućivati, ne znam, ljude gdje da se dođu na potpis, na album koji je trebao biti, nažalost nije gotov, ali dobro, bit će za mjesec dana. I onda smo došli na ideju zašto vi ne bi bili sa mnom u toj cijeloj priči. Evo, tako se dogodilo ovo jedno prekrasno iskustvo i mislim da ćemo ga pamtiti cijeli život. Dakle, ako sam dobro čuo, promocija albuma za točno mjesec dana. Ja se nadam, ne volim više unaprijed ništa govoriti jer se uvijek nešto izjalovi, ali evo reći ću nekakav okvirni termin, mjesec dana bi trebalo biti sve gore. Tamburašnicin broj 1. I za kraj, Tamburašnicin broj 1, Cecilija, Nek se keri noć. Bilo je to sve u današnjoj Tamburašnici. Hvala svima na SMS-ovima, pozivima. Čujemo se idućega utorka u isto vrijeme na istom mjestu. Sutra od 18 neke od ovih tonskih priloga moći ćemo poslušati u najljepšim tamburaškim notama. Kraj budaši, koji vodi tamo, gdje se keri noć. Dajmo pjesmu putnu, moji tamburaši, drumom starog baje s njom nam valja poć. Drumom starog baje, kraljić šaraljenja, drumom kraj putaša, sad nam valja poć. Nek nam vino užge i duše i tijela, pa nek prismu pjesme, nek se geri noć. Drumom starog baje, kraljić šaraljenja, drumom kraj putaša, sad nam valja poć. Nek nam vino užge i duše i tijela, pa nek prismu pjesme, nek se geri noć.